Dobar dan, dobrodošli u HRS-ov podcast, ovo je druga epizoda. U prvoj epizodi bio je gost Silvio Bubalo, danas nam je gost Ivica Brešć. Ivica, dobar dan i dobrodošao u HRS-ov podcast. Dobar dan, Slavko, dobar dan HRS-ovom podcastu. Hvala ti. Putin je jutros napao Ukrajinu. Kako će se to odraziti na nas? Posebice mislim u tom ekonomskom dijelu, a i pitanje vojnom, odnosno sigurnosnom, navodno, kako pišu u portali, da će Europa tu pojačati broj vojnika u BiH, jer BiH i Srbija nisu članice NATO-a, i očito tu Europa misli da je trusna. To se već odrazilo na sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Sam primijetio već pola godine da svaki put kad bi neko na vagu Ukrajine stavio 2 kila, nekako bi doletao 1 kilo na vagu BiH uvijek izvana. Primijetio se da je sve više evropskih zemalja šalje visoke predstavnike u BiH, pa je to radila Velika Britanija, sad će i Njemačka i tako dalje. I primijetio sam kod naših ljudi koji dolaze izvana da su strašno opterećeni, preplašeni potencijalnim sukobom BiH koji mi ovdje domaći ne doživljavamo. Svaki put kad bi se u povijesti zaigrala takva utakmica, negdje na Balkanu bi se nešto loše dogodilo i mislim da sad svi mi koji smo politički akteri na bilo kojoj razini moramo naučiti iz povijesti i malo trezvene glave sagledati ovu sadašnju situaciju gdje kao prvo slijedi strašna ekonomska kontrakcija svih sustava, znači to su glavni plinovodi koji idu prema EU. Njemačka je zatvorila sjeverni tok i očekivate u Njemačkoj usporavanje gospodarstva, to se može odraziti na Bosnu i Hercegovinu itekako, a može se odraziti u onom kontekstu da će, jel, ako dođe do priljeva izbjeglica ili do povećanja cijena ili do gašenja pojedinih sektora u Njemačkoj, jedan dio naših ljudi se početi vraćati. Prva zadaća svih nas kojim trebali sudjelujemo u radu političkom, pogotovo na županijama, planirati na koji način ćemo toj situaciji odgovoriti da vratimo te ljude koji će svakako doći kuće. Evo sad sam razgovarao sa gospodinom ovdje čiji se sin i nevesta vraćaju u Livnu. Tu situaciju ako ne iskoristimo, mi smo ludi. Mi smo pričali o tome da smo ostali bez ljudi. Drugi scenarij što moramo svi unutar 3 nacionalne zajednice u Bosni i Hercegovini shvatiti da nas ne vode nacionalno osviješteni ljudi, nego tuđi tehnokrati. Tko je prvi spomenuo unutar BiH sukobe? Bakir Izetbegović, u onom trenutku kad mu je naređeno od strane njegovih nalogodavaca. Druga stvar, jer mi očekujemo da je Dragan Čović spreman odgovoriti na koju kriznoj situaciji, ili da ćemo povući neke nacionalno osvještujuće poteze. Sjećam se kad je bio doktor Šterc, gost našeg tribine u Grudama, gdje je čovjek jasno nacrtao prije 10 godina raznim Čovićima i Plenkovićima šta će se događati, šta se trenutno događa i ono što je zadaća svih nas da djelujemo trijezni, jasni, prije svega sa jasnim porukama jedni drugima. Znači, nemojmo da se ponavlja povijest, hajmo poslati poruku jednu normalno da vratimo Bosnu i Hercegovinu u okvir ustavnog djelovanja, pa da razmislimo možda da se riješimo ovih likova i pokušamo u ovoj situaciji izvući nešto dobro za Bosnu i Hercegovinu u smislu, evo, moje osobno mišljenje da obzirom na naše uređenje da bi mi mogli ovdje zauzeti jedan elegantan stav neutralnosti. Imamo zanimljiv tranzicijski položaj, pogotovo s Hrvatskom. I treća stvar, što nas jednom život ne bio kao u Švicarskoj. Mislim, kad bi došli u poziciju da imamo ljude koji sami odlučuju, ne mora značiti da bi se to sve lomilo u Bosni i Hercegovini. Ono što moramo svi napraviti, evo mi iz HRS-a, konstantno pozivati na mir, red, zakon, disciplinu, provođenje zakona, ne smijemo dozvoliti da se ova situacija prelije u nas, a jasno je svima koji se bave politikom da se itekako negativno može preliti u situaciji Bosni i Hercegovine. Evo, ne znam, ja sam ti bio jasan ako treba više primjera, međutim, geostrateški pozicija ne izgleda dobro ni za Bosnu i Hercegovinu, ni za Hrvatsku, ako budemo pametniji, pogotovo unutar sebe, bez stranih suflera, možda možemo od ovoga napraviti neku, ajmo reći, bolju situaciju nego što ona bi obično do sada u povijesti završala. Da, mi smo imali nedavno rat, nedavno, i eto, cilj je svakog normalnog čovjeka i neka težnja i želja da
rat ili ne bude, ili ako već počeo da brzo stane sa što manje žrtava. I, glavna tema, mislim, ajmo reći neki povod, sad to si bio u anketi na Facebooku, povod je ta iznadredna sjednica Hrvatskog narodnog sabora. HRS izdao priopćenje, nisu bili tamo, bila je presica u ponedjeljak u Mostaru, bio si, govorio si, dobar je govor. Pa, kako, šta se tebi čini od općenito taj HNS? Misliš li da je on stvarno zloupotrijebljen od strane HDZ-a, da je taj HNS u stvari produžena ruka i štit Dragana Čovića? Ja to ne mislim, ja to znam. Ne zaboravljaš da sam ja 3 godine bio predsjednik županijskog odbora i dobro se sjećam rečenice Dragana Čovića nakon izbora, mislim, 2018. na nekakvom sastanku proširenog predsjedništva, gdje su bili tad, još uvijek sam bio član predsjedništva, sam bio dole, i on je izašao lagano na početku sastanka, rekao je sad dosta HNS-a, sad malo više HDZ-a. Mm-hmm. Mene je ta izjava šokirala. A prije toga sam doživio toliko razočarenje u rad HNS-a kao član odbora HNS-a, koji su trebali raditi vrlo bitnu tu politiku povezivanja među županijskog u smislu delegiranja stavova prema višim nivoima vlasti. To je bilo ruganje, znači to je bilo smiješno. Na koji način se to obezvređivalo, i tad sam ja vidio da je to samo jedna maska, a u drugu ruku, što se tiče ovog zadnjeg HNS-a i našeg onog nastupa na prijašnjem HNS-u, jasno je bilo po svemu da je riječ o pripremi kampanje Draganu Čoviću, jasno je bilo da je on osobnim intervencijama pojedine stranke dovuku na taj izvanredni, navodno izvanredni sabor, da bi na neki način sebi dao razlog zašto nastavlja ono što radi neuspješno zadnjih 16-17 godina. Da. I to se vidjelo iz aviona, samo ne znam, čude me evo i onaj dio javnosti koji treba održati bar do svog autoriteta ili nekog profesionalnog stava, da se toliko prešutla jednostavno činjenica gdje se rukama i nogama borilo da ne bi HRS došao na taj HNS nekom nešto reći. To je glavni povod zatvaranja. Znači, ja garantiram svima da smo mi odlučili tamo ići. Jedini način na koji smo mogli nešto reći na sjednici HNS-a je bio da smo ponijeli svi papar sprej u džepu, pa onesposobili 10-15 zaštitara. Da, da, da. U svakom drugom slučaju bilo bi nam onemogućeno da govorimo, jer se to dogodilo na prethodnoj sjednici. Da. Znači, ja sam šokiran i dalje činjenicom koliko se to malo naglasilo u situaciji gdje mi glumimo neko demokratsko društvo. Znači, to je stvarno sramota. I govori se o povijesnim trenucima i zaključcima, više me čude ljudi koji su otišli tamo, stali iza njega, ja ne znam kako će oni svojim biračima objasniti da Dragan Čović, a to ti najodgovornije tvrdim, i to ću ponoviti 100 puta, ni bilo ko iz užeg rukovodstva HDZ-a, u 3 godine dok sam ja sastančio s njima na kojekakvim sastancima, jer sam itekako vodio o tome računa, nikad ni u jednoj rečenici niko nije spomenuo hrvatski nacionalni interes. To je nešto što je meni tako izgodno i ugodno paralo uši i primijetim, čovječe spominjelo ovdje i ko stanemo nas, 3 se sastanemo, 5, 7, županijski odbor, nikad niko nije spomenuo nacionalni interes. Tako da i ta politika koju on provodi kroz HNS je u biti politika mrtvljenja Hrvata, onaj koji je napisao onaj grafit u Mostaru, jako ga dobro napisao poslije gašenja aluminijskog, kada je napisao Sveti Dragan zaštitnik smirenih. On je kudav nas smirio, mi smo samo čeka koji ćemo dah ispustiti da nas uguši do kraja. To je njegova politika prema Hrvatima. Da, uvuko je narod u neku letargiju i to se osjeti da jednostavno i politički, ali kulturno i društveno propadamo. Ja često sad upadam, često problematiziram nepostojanje akademske zajednice kod Hrvata. Znači, za jedan narod, akademska zajednica koja je po defaultu mora biti kritična. Kod nas ona, pa ne znam, ne postoji. Pa ne postoje ni kritični medij, evo uzmi svaki novinar i medij, koji, evo, malo drži do sebe, kad tad ga on nakači nekakvu plaćicu i on odjednom pođe mijenja stavove i mišljenje. Mislim, zabrinjavajuća je činjenica da se ide na HNS i priča 18 godina o pravima Hrvata u Herceg-bosanskoj županiji, gdje si 80% po popisu stanovništva, nisi preuzeo ovlasti županije, recimo, području kulture. E, to su činjenice. Znači, 100 je činjenica koje se na HNS-u može iznijeti, međutim, nemaš i kome iznijeti. Ja sam to više puta ponovio, pošto znam
tamo vam dođe 95% članstva HDZ-a. I ne možeš ti misliti kad se sastane ljudi koji ne znaju to, kad se sastane HNS, nije se sastao HNS, sastoje se u biti HDZ da. I 5-6 predsjednika stranaka. Da. Ovaj put su se nešto kao potrudili pa su forsirali kroz tajnike vijeća, vršili pritisak na pojedince da dođu, eto čisto da budu na broju, da se može izbiti ovaj argument koji ja spominjem. Međutim, HNS je postao mehanizam za gašenje i gušenje hrvatske nacionalne svijesti, hrvatskog nacionalnog bića u rukama Dragana Čovića. Mi kad dođemo u poziciju da to organiziramo drugčije jer imamo prijedlog, e onda će HNS biti ono što treba biti. Da. Hoće li bojkotirati HDZ izbore 22. Slušaj, da su mislili bojkotirati izbore, bojkotirali bi do sada. Nisu dali ni jedan zakonski opravdan, ni detaljan način na koji način se uopće mogu bojkotirati izbore. Druga stvar, ta strateška velika daljina s kojom raspolaže Dragan Čović, ničim nije rekla na tom saboru hoće li Republika Srpska bojkotirati izbore. Znači ovdje je bit priče da se sve stranke uvjere u namjeru bojkotiranja izbora i da onda samo jedna stranka izađe spremna i kaže slušajte, glasajte za nas, mi smo jedini u ovoj situaciji spremni da se borimo sa Bošnjacima ko Bejak za izmjene izbornog zakona ili scenarij 2 gdje se oni boje HRS-a da nekako ne idemo na izbore, nego da nastavimo relaksirani, kako su neki dan rekli, odgađajući izbore za iduću godinu, da nastavimo relaksirano pričati o izmjenama izbornog zakona koje nećemo nikad provesti. Znači, cilj je ostati na vlasti i primati po 5 milja svaki sa svoje pozicije ili onaj, neki čak i po 10 primajući ovo zemlje. Zadržati status quo. Jest. Što misliš kako će HRS proći na tim izborima? HRS će pretpostavke su da će postati parlamentarna stranka. Mislim, to pokazuje neke analize, ankete koje interne i naše, a i njihove. HRS će proći puno bolje nego što očekuje. Sreća HRS u toj situaciji, ja to mogu objektivno tvrditi jer mene to na neki način drži da ima dovoljno kvalitetni ljudi unutra da odgovori onom rezultatu koji će ostvariti na tim izborima. I ono što garantiram sa rezultatom koji će HRS ostvariti na ovim izborima, to će biti automatski kraj Dragana Čovića i sve one njegove jugoudbaške klike koje okupi unutar HDZ-a oko sebe, to će biti njihov definitivni kraj. Znači HRS će mu doći glave političkom smislu. Poslaćemo ga da čuva ovce. Znači slažeš se s tom porukom. Šta bi ti uradio, evo da si ti na njegovom mjestu, evo Slaven Raguž je rekao da bi on još prije 10 godina otišao u brdo, izgasio internet i čuo ovce. Slažeš ti s tim. Što bi ti svoje vizure, jeli, ako 18 godina ne uspiješ još problem koji si ti sam stavio kao ključni i priznaš odgovornost, evo intervjuju je u pressingu rekao da prizna odgovornost, pa kakve su posljedice tog priznavanja odgovornosti? Slaven, ja njega malo bolje znam od Slavena Raguža jer sam imao 2-3 bliža razgovora, ja nikad ne bi mogao biti na njegovom mjestu, znači ja nikad ne bi mogao biti Jugoslavijan pa Hrvat, ja nikad ne bi mogao izdavati dijelove za avione koji napadaju Vukovar, ja nikad ne bi mogao sebe prešaltati da budem najveća Hrvatina i zaštitnik hrvatski nacionalni interesa u narodu koji je devastiran od kako on upravlja da. Hrvatski narod, on znači ne bi nikad mogao izaći javno i onako uvjerljivo lagat o činjenicama, evo i podacima, izbacivat koje kakve spinove, što je uradio neki dan u toj emisiji kad je iznio lažni podatak da u Bosni i Hercegovini ostavilo 2 milijuna 600.000 ljudi, on ima pravi podatak. Ako ga imam ja, on ima sigurno. Da. BiH ostalo 2 milijuna i 56.000 ljudi. Da, znači 550.000 manje nego što... Još jedna stvar. To za avione možda... Pa rijetko kad se to čuje za dijelove, ja za avionost i Sokol. Ja ne mogu se staviti u poziciju takvi ljudi, a ja sam upoznat da to je ta vrsta ljudi. Vi morate znati da on prije 3 godine u Bihaću izjavio da će iz krajine sel 200.000 ljudi. Kako on zna? Jel on sudjeluje u tom procesu da, BiH? Da. Moja poruka takvim ljudima i svima drugima koji vode takvi likovi, ništa drugčiji nije Izetbegović ni Dodik. Rešavamo se ti ljudi jer ćemo ostati bez svega i u ovako složenom, kompleksnom trenutku u kojem se nalazi ovo šire područje, nažalost mi ćemo opet postati nečije topovsko meso. Moramo pod hitnom shvatiti situaciju u kojoj se Bosna i Hercegovina nalazi, prije svega Hrvati, jer evo za
tog velikog hrvatstva Dragana Čovića, on je uspio postići ono što do sada rijetko koja vojska i svjetska sila je uspjela postići, baš što se tiče Hrvata u BiH. Doveo nas je na možda 30% onoga broja kojeg smo nekad imali ovdje. Znači, najgora moguća stvar za jedan narod što se može dogoditi, to je odljev mozgova. A to se već kod nas događa godinama i kako to popraviti. Je li uopće to više moguće popraviti, to ćemo vidjeti. Ivica Brešić, predsjednik gradskog odbora HRS-a Livno, vijećnik u gradskom vijeću Livna, čovjek koji je bio ministar vodoprivrede, poljoprivrede i šumarstva više od 4 godine, predsjednik županijskog odbora HDZ-a, prešao je u oporbu. Ivice, zašto iz HDZ-a, iz ministarske pozicije, iz svih tih privilegija i povlastica u oporbu? Ja sam ovu temu otvorao možda na prvom javnom nastupu, baš na podcastu, ali dozvoli mi da krenem malo od ranije. Obzirom da sam ja se u Livno vratio pre neki 11-12 godina i da sam većinu svog radnog vremena proveo u privatnom sektoru, i baš tad kad sam se vratio u Livno u jednu privatnu tvrtku, je bilo vrijeme izbora. Nisam baš onda shvaćao uopće šta su izbori. Bavio sam se poslom kojim sam se bavio i tad se u to vrijeme formirala vlada platforme koja je svima nama Hrvatima na neki način išla na živce, da. A posebno se ticalo nas ovdje u Livnu jer je Boljitak sa još nekim strankama iz županije ušao u tu vladu i ono što meni se kao Hrvatu nije nimalo svidlo je način na koji su pogaženi principi, to jest otvorene prostor da bošnjačke stranke zadominiraju federaciju, a meni opet kao mladom čovjeku od 30 i nešto godina se tad svidio stav koji su propagirale hrvatske stranke, tada HDZ, da nisu pristali na onu ponudu 4+1, to jest da jednog Hrvata ponudi u vladu SDP, koliko se sjeća. I po mojoj nevolji, tad je Boljitak pokušao kupiti firmu, privatnu firmu koju sam ja vodio tad u Livnu, i to je stvarno bilo mučno. Znači, svi su se urotili protiv nas na način da ne podijelimo plaće, svim pritiscima bez novaca se pokušalo kupiti tu firmu i prošao sam možda najgori period u svom životu i tad se sjećam jednom baš u afektu da sam se učlanio HDZ, vjerujući da se mi borimo za pravu stvar, da postoji princip, znao sam šta je HDZ, ali mislio sam da postoji princip u smislu tog stava, jel, koji je bio 4+1, nećemo pristati i držimo do ravnopravnosti. Mm-hmm. 3 godine sam bio aktivan kao predsjednik županijskog odbora, jer tad sam ja poslužio na neki način kao smokvin list nekakvim drugim igrama, isto kao što je sad poslužio naš aktualni gradonačelnik ili vaš gradonačelnik u Mostaru, međutim ja to stvarno nisam konto, vrlo brzo sam uhvatio i vidio o čemu se radi, da u biti ostvarivanje ravnopravnosti, institucionalne ravnopravnosti, znači uzimanje položaja za trgovinu s SDA, to se posebno manifestiralo u Livnu nakon jedne brutalne izborne krađe 2016. kad sam ja praktički iskonto da sam obukao luđačku košulju. Moram napomenuti da prije toga nisam bio politički aktivan, nisam nikad bio član ni biračkog odbora, ni promatrač, nisam znao šta je preferencijalni glas 2015. godine jer sam živio u Splitu. I ono, našao se tako bezizlaznoj situaciji, a opet sam tu vidio jednu ekipu, tad su sa mnom u HDZ-u bili jedna mlađa ekipa iz Livna. Mi smo napravili neke poteze tu u Livnu, tad braneći hrvatske nacionalne interese sa jedna prekrasna momka iz 90-ke koji su praktički spriječili gubljenje pozicije Doma naroda, ako se sjećate, nakon izbora 2014. Ti ljudi su danas stavljeni na margine, to su prekrasni ljudi koji su tada bez ikakvog uvjeta ušli u HDZ, to jest onemogućili su 90-ku da napravi neku novu platformu. To je slučaj dva Pavića. Mm-hmm. Ti su momci to uradili čisto iz nacionalnih pobuda, kasnije su, znači, prvi HDZ ispalio, da ne spominjemo sve ostale. Međutim, ja sam tome kumovo mislio da činim nešto dobro. I ta situacija se, između mene i HDZ-a, počinje masovno komplicirati do te mjere da sam stekao zavidan broj neprijatelja unutar te stranke. Pogotovo nakon 2018. godine kad smo uspjeli ova ekipa koja je kasnije došla u HRS spriječiti izbornu krađu u potpunosti, znači ono klasično trpanje glasova. Znači ti si još za vrijeme dok si bio u HDZ-u spriječio krađu HDZ-a?
na izborima. Tako je, mi smo to spriječili i to je ono što smo nakon dugo razmišljanja šta je pametno napraviti u tom trenutku, shvatili da je jedino pametno da imamo poštene izbore. I da će ti pošteni izbori doći do nekakve promjene, nebitno sad u kojoj volji ljudi će to manifestirati. Tad se dogodila jedna podudarnost da se u Tomislavgradu kroz dopisne glasove HDZ bolje organizirao, tad govorim HDZ, imamo kad, znači ovo s nekom mlađom ekipom bez ovih livenskih udbaša, kojima nije trebalo dopisne glasove rad, nego se on naučio da jednom biračkom mjestu u prologu ubace sebi 500 glasova, u drugom 500, u trećem 500, i tako s ti 1500 glasova napravi prevoga unutar HDZ-a, a HDZ uskrsne kao jeli, neprekosnoveni pobjednik izbora. Kad je nestalo tih ubačenih listića, jeli, dogodilo se da je Vukadin sa tim osobnima koje je pokupio duvnjaka po cijelom svijetu, ispreferirao sebe i sve ostale, i pravički unutar HDZ-a je donio glasove, ali je pokopao ove stare igrače iz Livna. I tu je došlo do loma. Znači, tu je došlo do loma, mene su prvog izbacili zbog toga, tri puta su me izbacili. Tad sam ja njemu rekao, ti sljedeći letiš, ja sam znao šta slijedi, ja znam kako razmišljaju. Ni on to, dan danas ne vjeruje to, ali tako je bilo. A moram reći, to je završilo onako poprilično zabavno, neće to završiti tako skoro. Što se tiče mene osobno, međutim, mi smo se tad kao ekipa zakljeli da više nikad nećemo dozvoliti da se u Livnu kradu izbori. Nikad u tom nismo sudjelovali, nikad nisam bio na listama ničim za izbore. Prvi put sam na listama bio Mosta sad za Hrvatski sabor. I sasvim jedna nova ekipa ljudi od kojih nas ovdje, jeli, možda ja i još jedno ili dvoje sa prethodnim političkim iskustvom, sasvim novi ljudi, većinom iz privatnog sektora, ulazim u HRS, to je sad isto zanimljiva priča, ako te zanima zašto baš u HRS, i to ću ti ispričati. Pa dobro, ajde, možeš ispričati nam zašto baš HRS. Šta te to inače pitamo ljude koji nam su priključili stranku, zašto HRS? Znaš da ti to nosi samo probleme i da ti otežava i ekonomske parametre, i zdravstvene, i sve druge, i društvene. Znači, u vrijeme dok sam ja još bio u HDZ-u negdje 2017. godine kao ministar poljoprivrede, ja se dobro sjećam jednog sastanka gdje je Dragan Čović u Ravnom bio je skup poljoprivrednika, sa mnom su bila dva čovjeka iz županije koji se bave stočarstvom i tako nas ministara, još neki likova je bilo, nebitno. I tada je on iz nekog razloga počeo držati predavanje o hrvatskoj oporbi, to jest o drugim strankama. I jasno je dao svima do znanja da je on već u tom trenutku riješio sve ostale stranke, da su sve pod kontrolom i samo u jednom trenutku naglasio samo iz HRS-a, oni su, kaže, opasni. Ja sam to dobro memorirao, a pratio sam svaki, recimo, priopćenje HRS-a koje bi se pojavljivalo tuda po medijima i koje praktički predstavljalo sve ono što ja mislim. Svi smo išli u politiku baviti se i životnim pitanjima, ali ispred hrvatskih stranaka i zbog loše pozicije nacionalne koje imamo u BiH. Da. I nismo iskreno da budem bili, ja nisam osobno bio za ostanak u policiji, mislim da je to 2018. što smo napravili u smislu regularnost izbora dovoljno da radimo to na nekom, ajmo reći, vidno nekakve nevladine organizacije, da ćemo isključivo se posvijeti regularnost izbornog procesa. Međutim, kad je počela korona, kad smo vidjeli gdje će ovo sve skupa otići, kad smo procijenili situaciju, može biti puno ozbiljnija nego što se čini, odlučili smo sastati se sa ljudima iz HRS-a, jer nam je trebala politička platforma, ali ne da pravimo novu. Niko od nas nema kapaciteta da pravi stranku i niko nas ne može optužiti da dijelimo Hrvate. Da. I u roku od 2 sata smo kliknuli, smo vidjeli da su oni budaleko i mi. Od prilike ti ljudi koji su došli. I to je profunkcioniralo i iskreno, bez obzira na sve, mi je jako drago jer mi je dalo utjehu i nadu da se političko djelovanje u Hrvata može nastaviti, jer ima i dalje dovoljan broj budala koji spremno se s tim baviti. Da. Bar iz ove pozicije s kojim se mi bavimo. Dobro, o HRS ćemo govoriti još, o tvojoj ekipi tu u Livnu. To je jedna od sljedećih tema razgovora. Dosta si kritizirao zakon o poljoprivrednom zemljištu HBŽ-u. Pisao si o tomu i na portalima i na Facebook stranicama, službenim stranicama stranke. Što je se s tim dogodilo? Zašto je to prebačeno na lokalnu razinu sa te županijske? Tko je kumovao tomu i za čije interese? Možeš nam probaj nekako to ukratko, ali je zgrovito. Iću što preciznije mogu, obzirom da sam bio ministar poljoprivrede 3 godine aktivno i 2 godine sumorno u jednoj vladi tehničkoj koja nije vrijedila ništa.
I u to vrijeme smo, logika je nalagala, tad se čak pričalo o nekakvom pridruživanju Europskoj uniji. Jasno je bilo svima koji su promišljali poljoprivreda, ona je bitna u našoj županiji. Mi imamo možda preko 15% sve proizvodnje u federaciji, baš u ovoj županiji što se tiče poljoprivredne proizvodnje, da je poljoprivredno zemljište u biti osnov za provođenje bilo kakvih strategija. U to vrijeme smo i radili, prvi uradili strategiju ruralnog razvoja i logično je bilo da će županija biti ta ovako složena županija kako ova županija jeste, nositelj, kao što je bila do sada, nositelj sa pravom da strateški promišlja poljoprivredno zemljište. Na to se isto tako pokazala potreba što se u Hrvatskoj već napravila da se upravlja i šumskim poljoprivrednim zemljištem, to je s pašnjacima. Ja sam imao jako dobre sugovornike tada na svojoj strani, poput Ivana Vukadne, ljudi koji su razumjeli problematiku jer je u Tomislavgradu poljoprivreda dosta razvijena, a u Livnu je dobrim dijelom propala upravo zbog lošeg gospodarenja poljoprivrednim zemljištem. To je što se to svodilo na kakve lokalne interese, koje kakve nekakve lokalne tajkunčiće koji su dobivali zemljište od svojih pobočnika i tako dalje, nisu ga koristili ni zašto, ili su ga davali pod zakup i tako dalje. Ja sam imao konsenzus u toj prilici da guram priču da županija je dužna da provodi strategiju interesu županije, ne Hrvata, Bošnjaka, Srba, nego županije. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, sve sam manje i manje podrške imao u tom dijelu, da bi se dogodilo nakon mog odlaska iz ministarstva da je vlada, ne znam iz kojeg razloga, odlučila popustiti općinama, to je prije svega kao usluga općinama Glamoč i Drvar, to je politici SNSD-a, da se nadležnost nad upravljanjem poljoprivrednim zemljištem praktički u potpunosti prenese na općine. Ja sam to snažno kritizirao iz razloga što se kao prvo razvlastio županiju, što ono što se mi kledemo po svim deklaracijama, HNS-ovima i svim ostalim skupovima, da nećemo raditi. Druga stvar, uništio se priliku da se iole strateški upravlja poljoprivredom, znamo pogotovo u današnjem trenutku koliko nam je to bitno. Mi prije 2 godine slušamo Plenkovića koji priča o skraćivanju lanaca, opskrbe, o problemima, opskrbom, tako dalje, a dovedemo se u poziciju da županija koja može se razvijati na poljoprivredi, praktički najvredniji resurs, razbacujemo koje kakvim onim općinskim, lokalnim, sitnim interesima. To je provedeno na vladi, tako. Za mene stvarno razočaravajuća činjenica da je to upravo vlada Ivana Vukadina napravila i odgovorno tvrdim da on to napravio samo da riješi svoj problem ili dva u Tomislavgradu, nije mu bio problem razvlastiti županiju, a sve u cilju jele, da riješi neke svoje lokalne probleme, s tim je za 10 godina praktički hendikepirao mogućnost ili pokušaj da se poljoprivreda u Herceg-bosanskoj županiji unaprijedi. A ono što je uradio ovoj županiji, ničim pritisnik, jer on sa SNSD-om i nije u vlasti. Očito je previše bitno u što dužem periodu biti dobar sa SNSD-om, da je praktički učinio im ustupak, a da ga oni nisu ne tražili. Ono što me zabrinjava u tome, i to moram reći, o tome nisam javno govorio, da se na to sve još usvoji određeni pravilnik, koji je po meni vrlo sporan, kojim se nekim općinskim komisijama daje mogućnost da nakon što se provede natječaj o dodjeli poljoprivredno zemljište nekom posebnom ad hoc komisijom umanji cijena zakupa. Praktički ako se ja i ti zatakmičimo za poljoprivredno zemljište i ti mene dobiješ na natječaju cijenu, ja imam mehanizam sad u općini da tebi kasnije dam popust na tu zemlju 30%, što je u najmanju ruku sumnjivo. Da, da. Da, to je definitivno sumnja. I to nije jedini primjer razvlašćivanja županija, iako HDZ se kune da su županije važne, da je to, što kažeš, spominju i na HNS-u, da je to ključ opstanka Hrvata. Blidinje, park prirode, sličan slučaj, samo njega nisu spustili na lokalnu, nego su ga digli na federalnu. I o tomu si isto. Znači, ja ću uskoro i na sudu govoriti o tom slučaju, međutim, ja sam o tom pisao kao bivši ministar koji je sjedio u vladi koja je delegirala člana nadzornog odbora u Park prirode Blidinje i znam jako dobro šta se radilo u tom Parku prirode Blidinje. To je sramota i dokaz naše ili nesposobnosti da upravljamo onim što je nadležnost županija, ili stvarne želje nekih gore skrivenih autokrata da polako te županije razmijene za nešto drugo.
Zašto Blidinje? Zato što je to jedan projekt koji je po svemu trebao biti uspješan, osim po načinu upravljanja dovedene do prosjačkog štapa, i kao rješenje se Hrvatima ponudilo da objeručke prihvate prenošenje nadležnosti nad Parkom prirode Blidinje. Ako uzmete gdje je Park prirode Blidinje? Ako uzmete da jedno posebno lovište ovdje na Cincaru već izdvojeno je dano Federaciji na upravljanje, ako uzmete da se prostorni plan Herceg-bosanske županije radi u Banja Luci već 10 godina od strane vrhunskog kadra SDA, gdje će ogromne površine šumskog zemljišta doći pod poseban režim, to jest pod upravu federacije, onda počinje pomalo biti jasno zašto se to događa, sam jasno ili mi to ne kontamo kao Hrvati ili svi jel ima neki interes. Sudjeluje. Obzirom na način kako se gurao snažno zakon o Parku prirode Blidinje, ja sam stava da se to radi svjesno i da u jednom koraku je već neko odlučio kad će ugasiti županije u ime Hrvata. Još jedna stvar iz HBŽ-a koju ćemo prokomentirati, pa idemo na neke lokalne teme. Izjednačavanje statusa boraca Vojske Republike Srpske i HVO. To se dogodilo nakon što je ovaj zakon o poljoprivrednom zemljištu proveden u djelo gdje su dane nadležnosti općine i onda su općine počele provoditi natječaje. Jel'i? I kroz te natječajne dokumente, to jest uvjete, se u Glamoču, jel, svi osim HRS-a su podržali da se u isti status u Glamoču stavi branitelji HVO-a i borci Vojske Republike Srpske. Vojske Republike Srpske, što je po meni smiješno. Ne bi bilo smiješno da su isti status imali branitelji HVO-a u Republici Srpskoj. Da. Međutim, oni su tam, njima se tamo otima vlasništvo nad poljoprivrednim zemljištem, a mi ovdje praktički pravimo male autonomije Republike Srpske u Glamoču, Drvaru i Grahovo. Međutim, to je politika koju HDZ provodi već dugo vremena, mene to ne čudi. Čudi me više što su i ostale stranke to podržale, znači to prošlo ispod radara, da mi to ne spominjemo, to niko ne primijetio. Osim branitelja, evo ja sam neki dan bio u Glamoču, koji su iz koje kakvih kriterija ostajali bez, na tom natječaju bez zemlje. Imate sad primjer gdje su ljudi jednostavno ostali bez onih ključnih parcela da nastaje razvijati svoje gospodarstva, a niko nije stao njihovu zaštitu, tu prije svega mislim na Hrvate glavnoče. Da, znači HDZ-ova oporba je glasala kao i HDZ. Svi, i SDA, i SDP, i HDZ u vijeću, i HKD-u, i vijećnik iz 90-ki. Da. U Mostaru se pojavio problem ovog gradskog izbornog povjerenstva u vijeću. Tu je bilo dosta ti trzavica. Tražilo se ko će biti šef tog gradskog izbornog povjerenstva. Vi u Livnu ste isto imali sličan slučaj, bilo je nekih trzavica oko toga. Što je bilo s tim gradskim izbornom povjerenstvom? Je li izabran taj novi GIP? Nije izabran novi GIP. CIK, ja ga namjerno zovem CIK, jer je za mene CIK, on ja. Nije legitiman, bit će da. SIP jednog dana. Je vratio stare članove koji 100% bili pod kontrolom HDZ-a uz ogromno lobiranje koje se događa na relaciji DF-HDZ u toj centralnoj izbornoj komisiji. To je jedna velika sramota i praktički ono, ruganje samom zaključku koji je nedavno usvojen na HNS-u. Međutim, ja sam nedavno rekao svom gradonačelniku i predsjedniku kluba HDZ-a u vijeću da se prestanu igrati s CIK-om, inače, s GIP-om, inače će se požaliti. Ne bi danas ulazio toliko u temu, toliko opširna, ali i ovom prilikom svima poručuju da se prestane igrati sa GIP-om grada Livna, požalit će, to im ja garantiram. Dobro, ajde, GIP je preširoka tema, pa ćemo to ostaviti za neke druge nastupe, bit će još prilike. Uvukli ste 2,5 miliona maraka u proračun grada Livna, to je nekih 20%. Riječ je o naknadi za korištenje Buškog jezera od strane HEP-a. Je li to prošlo u proračunu? Nije. Mislim, izglasano jest, jel? Postalo je službeno i obvezujuće za gradske vlasti i za gradonačelnika, međutim, nakon naše inicijative da se uvede komunalna naknada, znači doslovno smo išli sa inicijativom da uradimo isto što je uradila Rama. Rama je uvela komunalnu naknadu koju plaćaju svi građani, vlasnici obrta. Da. Po meni neopravdano, građani Livna to plaćaju ili se sudski naplaćuje. Mi smo odlučili da to naplatimo od HEP-a za potopljenu površinu korištenja zemljišta za proizvodnju električne energije, jer je u Rami to prošlo.
i dobili smo na svim sudovima i uredno naplaćuju od elektroprivrede. Bilo je sabotaža na početku na tim inicijativama, međutim nije niko smio javno biti protiv. Pokušalo se sve to na neku simboličnu cifru, tipa da bude 600 tisuća maraka, što je nama bilo smiješno. Ono, ako već pokušavaš djelomično riješiti problem Buškog jezera, ako uporno tražiš Sukob, Line, Tomislavgrada, daj ti kao gradsko vijeće ono, odluči šta možeš, možeš uvesti komunalnu naknadu i dijelom ispraviti nepravdu koja traje desetljećima. I mi smo to uspjeli dogurati do prijedloga jer HDZ nema stabilnu većinu u gradskom vijeću, to od sjednice do sjednice, to je tu negdje. I šta su oni napravili, na kraju su morali podržati naš prijedlog nakon ako dosta napornih rasprava. Međutim, u roku 10-15 dana je došao nacrt proračuna i prijedlog. I u nacrtu prijedlogu proračuna ta usvojena odluka o komunalnoj naknadi gdje će se od HEP-a naplaćivati na mjesečnoj razini fakturirati komunalna naknada za proizvodnje električne energije se nije našla u proračunu. Smo tražili zašto. Čak smo tražili autentično tumačenje jer nam nije jasno bilo kako neko može ne provoditi odluke koje je usvojio. Da, gradsko vijeće. Pa su se oni vadili, kažu, nisu dobili suglasnost vlade, a u istom trenutku su predložili proračun od 15 miliona maraka, znači gdje su predvidjeli rekordne proizvodnje ona električne energije od Buškog jezera, što se nikad nije dogodilo, znači gdje su izmišljeni prihodi, a ono što su morali staviti na prihodovnu stranu nisu stavili. To pokazuje namjeru koliko se planira uopće naplatiti taj novac. I praktički mi na prijedlogu nismo još uvijek dobili ovaj ni tumačenje, ni način, ni zašto taj naš amandman da se to ugradi u proračun i da se iz toga isplaćuje evo porodina naknada, to jest da se ovaj dječji doplatak isplaćuje, nećemo ništa drugo smisliti, ajmo nešto ubaciti u rashode pa da podijelimo ljudima. Međutim, činjenica je da su oni mimo svih pravila uspjeli to ne ugraditi u proračun i to šalje poruku da oni i dalje stoje na strani HEP-a, ne na strani Livna i ne planiraju naplaćivati taj novac. Moram se vratiti ovdje na još jednu temu koja je zanimljiva sa županijske razine. Ista priča, obzirom da sam ja bio ministar vodoprivrede koji je došao nijotkud u politiku iz privatnog sektora, onda kad sam počeo razmišljati o vodoprivredi, meni je prva logika bila Buško jezero. Da. Kako ćemo riješiti Buško jezero? Nemam pojma. U sektoru vodoprivrede radio jedan čovjek koji nije baš zainteresiran bio za tu materiju. I ja nađem zakon u Mostaru, zakon o vodama Hercegovačko-neretvanske županije i vidim da su oni kroz taj zakon uveli posebnu naknadu. Kao neki vid parafiskalnog nameta. Govorim, idemo prepisati isti da, taj zakon. Ja tražim suglasnost svih političkih aktera tada u skupštini da prepišemo zakon, svi me podrže. Međutim, kad je trebalo početi naplaćivati te novce od HEP-a, znači jednoglasno usvojen zakon, do dana današnje nismo otplatili jednu marku. Znači, aktualni zakon na snazi usvojila ga Skupština Herceg-Bosanske županije, identičan kao u Mostaru, samo sa nešto većom naknadom jer se voda ne koristi, to je u nas klasični problem Buškog jezera. Do dana današnjeg mislim da je fakturirano preko 25 miliona maraka po tom zakonu, ni HDZ. Ni Ivan Vukadin koji je mene snažno podržavao prilikom izglasavanja tog zakona, nisu napravili ništa da se taj zakon pođe primjenjivati u Livnu. Međutim, razno raznim sudskim spletkama su preko suda uspjeli doći u poziciju da svoj zakon podignu na ocjenu ustavnosti na razinu na federalni sud. I to je način na koji se ta priča odlači u nedogled. Povlačim paralelu. Znači, ovdje niko ne postoji ko želi istinski ući u problem je riješiti problem Buškog jezera, ne zato što nama treba para, nego zato što je u proračun grada Livna u minusu 10 miliona, da. Nakon ovih 15 miliona prenapuhanog proračuna bit ćemo u minusu još 2-3 miliona, a mi ćemo, čovječe Boži, propast, mi nemamo odakle povećati prihode. Da. Međutim, ono što smo mogli naplatiti po zakonu o vodama, znači već 30 miliona maraka tim se niko ne bavi, to je nadležnost vlade. Druga stvar, ovo što smo uveli kao komunalnu naknadu, što je naše pravo i što smo da, u biti napravili, nismo smjeli ni ugraditi u proračun. Tako da ja nisam siguran sa ovakvim odnosom snaga da ćemo mi biti u poziciji da natjeramo gradske vlasti i gradonačelnika da pođe provoditi odluke gradskog vijeća. Nevjerovatno je da toliki novci stoje, znači posebice u ovoj ne baš tako bogatoj županiji, da ni gradonačelnik ni premijer ne inzistira da se to riješi, da se uzmu ti novci koji te pripadaju na kraju krajeva. Pa gledaj, ja sam uvjeren opet da je HEP država u državi i da igrači koji kontroliraju HEP
kontroliraju i premijere i gradonačelnike i njihove kontrolore. Da. I to je jedan uvezan sustav u kojem je Livno konstantno donje. Ti ljudi nisu slobodno, ne provode nečiju drugu. Da, da. Dobro. U vijeću ima, postoji klub vijećnika HRS-a, ti si jedan od četiri. Kako si zadovoljan? Po, ne znam, kad se prati sjednica vijeća, vi sami to snimate, nemate YouTube prijenos kao mi u Mostaru. Čini se da dosta dobro radite, dosta toga predlažete. Jesi ti zadovoljan radom kluba vijećnika HRS-a u vijeću? Pa ja ne mogu biti nezadovoljan radom kluba vijećnika HRS-a u vijeću, jer mi stvarno radi obraza svog, pazi, ovo je gradska razina, to su ljudi neki, ne znam, 400 ljudi u Livnu je išlo i zaokružilo na nekakvim izborima da ih predstavljam u gradu, manemo se politike. Da. I mi smo to ozbiljno shvatili i pristupili tome da ćemo mi u vijeću boriti se za neke, jeli, normalne stvari. Međutim, nisam zadovoljan svime ostalim jer ispada da velika većina tamo vijećnika dođe da šuti 4 godine. Znači, tamo se u vijeću ne sjedi radi novaca. Mislim, naknada vijećnika je 200 maraka mjesečno i još ako ima sjednica može dobiti još 150 maraka, znači 250 maraka mjesečno. Znači, nisi tu došao radi novaca, nego uspostavljen takav sustav već dugo vremena da u vijeće ulaze ljudi koji će isključivo šutiti nakon perioda od 4 godine šutnje, nažalost i mladi ljudi će možda eventualno biti nagrađeni nekakvim ugodnim uhljebljivanjem. Mm-hmm. I onda ispada se tamo, ja ne mogu biti zadovoljan da svu priču vodimo mi. I da nešto tamo glumimo, borimo se, donosimo odluke u gradskom vijeću koje nije imalo tajnika godinama. Godinama, znači radi bez tajnika osoba koja je obnašala dužnost tajnika po ovlaštenju bivšeg načelnika Luke Čerana je bila u 5, 6, 7 nadzorni upravni odbora da bi što bolje to provodila. U isto vrijeme ta osoba je bila predsjednik gradskog izbornog povjerenstva i aktivno sudjelovala na mještanju izbora kad je taj gradonačelnik pokrao kandidata 90-ki. Mm-hmm. Znači, to je tako jedna zakokuljena sredina gdje u vijeću praktički niko nije trebao ništa pričati. Kad smo došli mi, bjelo prvo smo uspjeli otvoriti sjednice za javnost, jer smo i praktički medijskim pritiskom dovoljili situaciju da se vrati prijenos sjednica na Radio Liga. Druga stvar, u gradskom vijeću, znači bez tajnika, odluke se ne mogu donositi uopće sukladno poslovniku. Treća stvar, odluke koje se donesu se ne provode. Inzistirali smo nekim logičnim stvarima koje su obećavane bilo u kampanji. Nismo uspjeli to postići, dobili smo evo proračun koji je prenapuhan za potrebe kampanje jedne stranke od 15 milijuna maraka, kad realno svi znamo da prihod ne mogu prijeći 11 milijuna plus 1 milijun koji smo zaštedili prošle godine ne radeći investicije. Znači, mi nastavljamo istim stopama, ja ne mogu biti zadovoljan radom vijeća, pogotovo me zabrinjava činjenica u kojoj praktički HDZ suvereno vlada gradom i dalje, a kao Beagi mi oporbene stranke bi mogli imati većinu u vijeću. Da. Dobro, evo dotaknuli smo se gradskog vijeća, molim te, imate problem komunalni sa odlagalištem na tablama, u tom kontekstu ste u suradnji sa sinjskim gradonačelnikom Mirom Buljem. Imate još neki predloga za njega, neka pogranična suradnja. Kad idete kod Bulja, jeste išta dogovorili, kakvi su planovi toga sa odlagalištem pa i samim tim? Plan je sljedeći, znači da bi potakli suradnju Sinja i Livna koje praktički nema, a tako smo blizu. Nabacili smo tu temu odlagališta livanskog otpada više u kontekstu zagađenja livanskih voda koji se sustavom Muškog Blata završavaju u Cetini i u Perućkom jezeru. I to su zagađenja stvarno zabrinjavajuća jer Livno nema kanalizacije i ta deponija praktički pliva u vode većinu godine i sve te drenaža, te vode odlaze sistemom Muškog jezera u vode Sinjske krajine. Da. Nižu nadmorsku visinu. A jest. Druga stvar, mislim da je realno očekivati da se radi na tom pitanju, da Livno mora imati susjedstvo, a boljeg nema od Sinja, da se kroz pretpristupne fondove naglasi opasnost ove livanjske situacije po cijeli taj sliv jadranski sa ovih naših područja i mislim da postoji mogućnost otvaranja i priče oko prekogranične suradnje da se problem naših kanalizacija pođe rješavati na način da se zaštite slivovi
rijeka koje praktički dolje se piju i u Splitu i u Makarskoj, cijeloj Makarskoj rivijeri i tako dalje. I to je dobra tema za Sinj, jer smo susjedne općine. Druga vrlo bitna tema, što se nadam da će nam Miro pomoć, a kako do sada rade, uvjeren sam da hoće, da otvori jedno vrlo bitno pitanje, pogotovo danas kad je Schengen sve bliže, kad mi svi bivamo maltretirani svaki put kad prelazimo granicu, znači da se otvori rasprava o produbljenju pograničnog pojasa između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine sa dosadašnjih, mislim, 5 km, ili čak, ne znam, ili čak i manje, na 30-35 km, gdje bi većina ovih rubnih općina i gradova praktički bilo u pograničnom pojasu. I uvjeren sam da bi to omogućilo ljudima normalnije funkcioniranje i po onim pravilima koje vrijede u EU, jedan lakši život i gospodarski život područja koja su pogranična Republici Hrvatskoj, pogotovo Dalmaciji i samom, jel, ovome zaleđu Dalmacije. Ako bi to moglo proći, to bi bio pravi hrvatski nacionalni odgovor na ovu situaciju koju imamo trenutno oko granice, to jest oko podijeljenosti. Sad kad dođe Schengen, to će biti još i gore. I evo, to su neke teme koje se nadam da ćemo toći. Biće još tu neki tema, o tome više evo kad budemo u Sinju. Ivice, pretresli smo od HDZ-a, vijeća, županije, pa izbora HNS-a i Ukrajine. Hvala ti puno. Što si bio gost. Hvala tebe što si došao Livno snimat podcast. I drugi put, ako boj da. Ljudi, hvala vam što ste nas pratili. Vidimo se ponovo uskoro s novim gostom. Pozdrav.